na način da se Istra strancima nudi kao destinacija vjenčanja. To je svakako jedan veliki izazov, jedna velika prilika za organizatore vjenčanja da se okrenu toj usluzi koja će biti objedinjena preko agencije koja će nuditi i turističku uslugu i uslugu organizacije vjenčana i onih svih, da tako kažem, formalnih poslova koje je potrebno obaviti da bi stranac sklopio vjenčanje u Hrvatskoj. Osim brojnih modnih revija i 80 izlagača koji nude glazbu, fotografije i snimke, kao i slastice, bukete, prstenje i vjenčane haljine, program je ove godine obogaćen radionicama. Tako su to radionice izrade svadbenih buketa, isto tako scrapbooking radionice izrade svadbenog planera od strane udruge Medulin Art i izrade nakita i mnoštvo radionica za mladence koji omogućuju saznati nešto više o tom danu u životu i kako teku sve te pripreme u principu. I isto tako, evo, radionice šminke i frizura. Zanimljiva je mladenkama i ponuda dekorativnih tetovaža, i to od čistog srebra i 24 karatnog zlata. To je jedan tanak film zlata, odnosno srebra, koji se aplicira kao tetovaža na jedan dio tijela. Koliko traju? Traju ovisno o mjestu aplikacije i tipu kože, ali od nekih 15 do 20 dana. Vjenčanje ne može proći bez vjenčane torte. Manje biskvita, više kreme. To nekako nakon obilne večere najbolje i padet nekako najlaganija torta. Pa kako bi onda bile recimo te najtraženije i od čega se sastoje? Nekako više ta čokolada. Uglavnom čokolada na razne načine, najviše taj mus zadnje vrijeme. A izgleda kako mladenke i dalje vole krinoline i čipkane haljine ukrašene kristalima, glamur je još uvijek u trendu. Modeli koji su uvijek vječno u trendu, to su vam uske sirena, čipkane haljine od francuske čipke sa malo istančanim kristalima, svarovske kristalima, decentno, kako bi potaknuli mladenku da bude ipak ona taj dio tog vjenčanja i da se istakne. Za vjenčanje ipak, osim u srce, treba ući i duboko u džep. Za vjenčano prstenje izdvojit ćete od 2.500 kuna naviše, za tortu od 2.000 do 4.000 kuna, za glazbu od 3.000 kuna naviše, kao i za najam vjenčanice. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece.